Krasna fotografija iz jedne perspektive koju sam ja prolazio, a mogu reći 100 puta, ali ja nisam je vidio. Mario je uspio vidjeti. Druga stvar koja, kad ove fotografije gleda poznavalac fotografije, onda vidi da fotografije nisu napravljene nasumično, nisu napravljene slučajno. Skoro svaka od ovih fotografija je vjerojatno najprije primijećena kompozicija, a kasnije se tražilo vrijeme, atmosfera, kad će se to otfotkati. Ja kad sam vidio onaj zvonik Crkve Svetog križa sa mjesecom, znam da to nije jednostavno otfotkati. Ja sam to puno puta primijetio, ali nikad nisam imao živaca dočekati. Znači, taj puni mjesec daje vedro i napravi takvu fotografiju. Evo, Mario mi je rekao da je to čekao 4 mjeseca. Nemam šta reći. Vidite,